I onda onako, izvađaš iz auta, jedan od prvih udaraca. Mi smo ovdje većinski narod, nećeš dobiti glasove, nećeš biti gradonačelnik. Brođanke i Brođani, što to znači? Tko može biti većinski narod u Slavonskom Brodu? Ono što je moja poruka, što vi razumijete i sigurno sam da znate, ali vas stvarno lijepo molim, prenesite svim svojim susjedima, cijelom Livadom i cijelom Brodu, svi smo mi jedan narod! Ko može dijeliti moj narod? Slavonce koje su ginuli u Bosni, Bosance koje su ginuli u Vukovaru, ne dam, ne može biti tako.